pa kako sam ušla u politiku čak smo razmišljali ono u jednom času kao da ćemo se odseliti da ono znaš kad je bio onaj referendum o, o, o tome da se brak stavi u ustav tako je to sve mračno izgledalo užasno um, ali nekak je bilo ako ono nećemo se odseliti ostaćemo u hrvatskoj imamo te klince onda ako se neki ne popravi onda će se oni odseliti mislim ja jednostavno kao ne želim jednog dana da mi djeca žive ono, na Novom Zelandu, zato što smo mi ono zemlju koja je imala sve moguće potencijale uh, da nam svima bude fakat super. Mislim, ova zemlja ima ono potencijale kakve mnoge nemaju. Mi smo tu ogromne prednosti da ih ono, da to sve tako upropastimo ono i uđubrimo svi zajedno da ono fakat nam klinci oduju i da ih ja ne znam vidim za bolje. To bi mi bilo fakat bez veze. dobrodošli u možemo podcast. sa mnom danas jedna od najboljih govornica iz hrvatskog sabora čiji govori redovito ruše rekord gledanosti na društvenim mrežama a ujedno dižu vladajućima ko su na glavi ja sam luka kerečin a sa mnom je ivana kekin bok ivana bok luka kako si dobro hvala a reci mi prosjet koji se održao prošli tjedan kakva su iskustva kakva je bila energija koje tvoje neko viđenje tog događaja pa e, mislim da je prosvjet bio uspješan U smislu da je e, ključna stvar koju je uspio pobuditi je nada e, Na samom Markovom trgu ja sam došla oko deset Već je bilo puno ljudi I već se osjetila ta neka energija nade i vjere Da zajedno možemo donijeti promjenu I ta energija je samo rasla kako su ljudi pristizali Mislim da je bila jedna... E, Baš Woodstock atmosfera Puna neke, nek, nekog drugarstva I ono međusobnog poštovanja um, Svih koji su bili tamo I u tom smislu Mislim da je bio više nego uspješan Dakle za sve nas koji smo bili tamo Ja sam se stvarno osjećala i inspiriranom Nakon toga i energiziranom I nekako još uh, rekla bih uh, uh, Više uvjerenom U to da moramo dati sve od sebe I ustrajati uh, I uh, konačno na izborima Srušiti HDZ tako da, to je jedna, jedan aspekt tog uspjeha, drugi aspekt je da smo izrazito naživcirali Plenkovića, odnosno rekla bih da smo ga i uznemirili s tim prosvjedom, a uh, uh, ta uznemirenost ide do te mjere da možemo sada reći, ja mislim, slobodno i da se boji. Dakle, ti bi proglasila taj prosvjed uspjeh? Da, apsolutno. Ok, a jedna stvar koju sam primijetio na prosvjedu je bio izuzetan velik broj mladih ljudi, Uh -huh. A to i promjećujem uh, Ovoga na tvojim profilima Dakle ljudi koji ti se javljaju Ljudi koji ti šalju podršku Su mahom mlađa Mlađa ekipa, dakle kad kažemo mlađa Pričamo o ljudima u ranim dvadesetima Možda ranim tridesetima uh -huh. um, Ono kako se ti osjećaš oko toga Je li ti drago zbog toga I, I zapravo da li smatraš da je to neki dobar smjer i da ti je to zapravo nekakav dobar znak da radiš dobro ono što radiš apsolutno to me iznimno veseli i mogu se složiti s tobom. Najviše mi prilaze i na ulici i generalno mi se u bilo kojoj vrsti komunikacije preko mreže ili bilo gdje obraćaju mladi. I ima čak hrpa mladih koji uopće još nemaju pravo glasa koji mi se obraćaju i mislim da je to stvarno super u smislu da naravno na mladima svijet ostaje i to da su zainteresirani i da su angažirani i da prate, da kuže šta se događa. Mislim kad ne dođe klinac od 23 i kaže super ste govorili o medikolu. Ja mislim da je to fenomenalno da klinac od 23 ono, sluša o medikolu i kuže zašto je bitno javno zdravstvo i zašto je bitno da ne odlijevamo novac građana u privatno. Mislim da je to nešto fenomenalno. Ima i starijih građana. Nedavno mi je pristupila jedna gospođa koja, koja mi je rekla da je ona kao dijete bila u Jasenovcu ali da smatra da je naša opcija jedina koja može spasiti budućnost zemlje i svega. To su bila stvarno ovoga, kako da kažem, kad su očekivanja ali mi ćemo se nadati ono, trudit ćemo se da, da da ih zadovoljimo evo da tako kažem a šta misliš da ti odnosno možemo raditi drugačije od ostalih političkih opcija barem na ljevici mm -hmm. ono centar ljevica liberalne nekakve opcije da smo uspjeli zainteresirati mlade ovoga za, za, za ono šta, što vi zapravo govorite u saboru na društvenim mrežama i tako dalje pa ja mislim da se dijelom jednom, jednim dijelom radi o izboru tema u smislu da se s tim temama mladi mogu i poistovjetiti, ali s druge strane da se radi možda i o načinu komuniciranja, načinu na koji govorimo i da, da, su, da je to neka tajna. Ja, ja ne znam, ja nisam nikada razmišljala o tome da nešto radim na način da privučem mlade ljude, nego mi se to spontano dogodilo, kao i svima nama, ja mislim, ali mi je izrazito drago danas kao takve prepoznaju. i voljela bih reći, ja ne želim naravno zvučati preuzetno u najmanju ruku, ali voljela bih reći da mislim da smo se odmaknuli od uh, onog tipičnog uh, kako bismo zamišljali govor starog dosadnog političara u sivom odjelu i mislim da smo se mi uspjeli od toga odmaknuti i danas zato klinci kuže A Što dalje? Dakle, prosjedi zapravo neka baza e, prosvjedi zapravo nisu prečesta stvar u Hrvatskoj kada usporedimo druge zemlje, uh -huh. ajmo reći Europske unije A, Što dalje? Koji je plan? Dakle, vidimo u medijima se možemo gura prema nekakvoj koaliciji a SDP je više puta ponudio koaliciju javno i razgovarao o njoj preko medija umjesto ajmo reći, u zatvorenoj sobi u četiri oka a, što koje, koji su dalji potezi ono oko, oko te situacije odnosno kako taj prosjed pretvoriti u nešto konkretno odnosno pobjedu na izboru uh -huh. uh -huh. uh, pa mislim naravno da uh od centra na lijevo ima niz stranaka s kojima mi možemo razgovarati o nekakvim zajedničkim akcijama kojima bi se motiviralo kao što je recimo bio ovaj prosvjed kojima bi se motiviralo birače i općenito građane da se politički aktiviraju. Dakle, dolazak na prosvjed je čin političkog aktivizma. Jel? Dakle, vi, kada je ovakav prosvjed, vi pokazujete svoj politički stav kad dođete na Markov trg. Ne nužno da glasate za bilo koju od tih stranaka, ali govorite da ste recimo protiv ove vlasti. što se tiče izlaska na izbore, tu će sigurno biti i danjih aktivnosti, to želim reći, koje će biti u kombinacijama i mislim da gen generalno neka kampanja u kojoj uh, se svi trudimo uh, iz oporbe uh, motivirati birače da izađu na izbore neovisno o tome Ko će biti njihov konačni izbor S kojom će se oni opcijom Najbolje poistovjetiti Da je dobar alat I a, taj alat se recimo koristio sada i u Poljskoj Znate da su u Poljskoj a, Je bila osam godina na vlasti opcija Relativno slična HDZ-u Desna, populistička a, Sa jakim antidemokratskim tendencijama Koja je ono Još u i dosta kršila ljudska prava I a, zapravo je Bio veliki izazov ih dobiti Imali su u svojim šapama i medije I tako dalje i tamo se nije išlo u velikoj predizbornoj koaliciji, nego se išlo u nekoliko blokova. Išlo se sa zajedničkom get out to vote kampanjom. Dakle, svi su se angažirali oko motivacije birača, a nakon izbora imali su dovoljno da onda u post izbornoj koaliciji zapravo sruše pis. Um, to sam htjela iskomentirati oko te predizborne koalicije, da mi je zanimljivo kako ponekad, i to nije rijetko i oko toga zapravo treba biti pažljiv se u javnom prostoru nešto što je hipoteza postavlja kao činjenica. I recimo na primjeru predizborne koalicije to sada možemo gledati. Dakle, svi se slažemo da je izlaznost ključna da se sruši HDZ. Tu nema dileme, to misle analitičari, političari, novinari, građani. Svi znamo da ako je izlaznost niska, da HDZ-ovi izlaze, a svi drugi ostanu doma, da to neće dobro biti. No, Onda se u nekom času kroz neke korake koji nemaju logički slijed, došlo do zaključka da je predizborna koalicija ta koja može izvući najveći broj birača Eno, na izbore. To, to sam ti htio pitati. Znači, dakle ajmo objasniti prosječnom čovjeku koji nužno ne prati politiku mm -hmm. jako detaljno. I znači, on, nekako u njegovoj glavi možda postoji taj nekakav scenarij koji, koji mu ima smisla i koji kaže da, ako se svi ujedine više ljudi će izaći na izbore i glasati. Dakle, ono, ajmo probati nekako zdravo seljački objasniti ljudima zašto to možda nužno nije tako pa evo ja, ja ja ću za početak iskoristiti primjer koji uvijek govorimo moj muž on je rekao da je imao priliku sudjelovati na festivalima gdje bi organizator zaključio da ako pozove jedan bend koji je prije toga napunio 10.000 ljudi dvoranu i jedan band koji je napunio 5.000 ljudi dvoranu da će sasvim sigurno imati 15.000 ljudi a vrlo često bi onda imao 7.000 ljudi i ono da i popušio bi ne dakle slična je stvar zapravo sa izborima to da svi uđu u predizbornu koaliciju a, tako može odbiti dio birača koji to ne žele ili koji misle da je potrebno da se stranke same predstave ili koje predizborna koalicija neće uspjeti zaintrigirati jer će biti manje prostora da se predstave neke zasebne vizije ili zasebni ljudi, zasebne energije. U tom smislu mi na primjer mislimo da zaista recimo prednost naše stranke je ta da smo svježi, novi smo, mi smo nova politička opcija i dalje bez obzira na to na, na uspjehu Zagrebu koji se, nas možda čini Da, da ljudi misle da smo i dulje tu nego što jesmo Ali zapravo smo mlada stranka I mlada politička opcija I samim time imamo sasvim sigurno Neku drugčiju energiju I drugčiji način i komunikacije i tako dalje Nego ovi koji su tu već 30. godina I u tom smislu mi mislimo da upravo to Može izvući recimo one koji Abstiniraju od izbora Ili na koncu konca ovo što smo spominjali Mlade koji prvi ili drugi putek Uopće mogu glasati ja mislim i mi mislimo, dakle kao stranka, da, da mi uđemo u predizbornu koaliciju da bi to dio tih ljudi i to značajan odbilo i da bi svi skupa od centra na ljevo zapravo na taj način bili na gubitku jer cilj je da svi zajedno skupimo što je moguće više glasova. Ono što mislim da je važno reći je da tu nema fige u džepu, dakle mi smo vrlo jasno rekli... Um, kako ćemo izaći na izbore i s kime možemo koalirati poslije izbora. Dakle, vrlo jasno smo rekli da nama dolaze u obzir svi od centra na ljevo, da ne idemo ni milimetra desno. Ja mislim da je to recimo izrazito važno i žao mi je da druge stranke to još nisu napravile. Mislim da je za glasače za to da ljudi imaju povjerenja u političare, važno unaprijedim reći na što mogu ili ne mogu računati kod svojih političkih opcija, a ne kao što uvijek, to je mitski primjer, naravno, da most potpisuje kod javnog bilježnika da neće s nikim i onda dva puta, ne jednom, nego dva put je dva put, dovede HDZ na vlast. Mislim, ja bi recimo njima <laughs> da sam građanin teško vjerovala. Da vam sam te htio pitati o, da li to znači da neće biti javnih bilježnika u, u našem slučaju? U slučaju možemo... Nema nikakve jer mi smo jasno rekli ko nam odgovara i s kim zapravo možemo i to je utemeljeno u racionali kako da kažem s onima s kima vidimo da bismo mogli znači ono zauzeti isti smjer u razvoju ove zemlje tako da nema tu, nek, nema tu rekla bih puno dileme još bi dala za primjer za ove koji su toliko puta čuli da je predizborna koalicija ključ da nema zapravo kao drugog rješenja evo u mađarskoj je bila predizborna koalicija velika oporbena protiv protiv Orbana i izgubila je. Izgubila je. Dakle, hoću vam reći, hoću reći da nije... M, da treba gledati ono individualnu situaciju. Nama su govorili i prije lokalnih izbora u Zagrebu, ja se to sjećam, kad je donesena odluka da se ide samostalno, bio je niz analitičara, niz komentatora koji su govorili to je to, sad su izgubili izbore, propustili su generacijsku šansu da maknu bandića i tako dalje, pa vidimo da, se, da nije bilo tako. Da. A, ok, samo da se vratim, znači e, oko, oko, oko tih izbora, spomenula si ništa od centra na ljevo, zna se šta se može očekivati, ali recimo puno ljudi, mislim puno, ne jedan dio javnosti, kao zamjera e, uh -huh. organizatorima prosvjeda da nisu pozvani bili svi, uh -huh, a prosvjed je bio protiv HDZ-a. Uh -huh. Šta imaš reći ovoga? <laughs> U, svoju U svoju obranu na tu temu. <laughs> dakle kao što dobro više puta smo to komentirali dakle radi se o tome da smo pozvali u organizaciju prosvjeda sve one koji su bili jasno i glasno rekla bih tako protiv turudića kad je postalo jasno u kojem smjeru to ide ja moram reći da tu desnica nije bila niti jasna niti glasna odnosno recimo jedan, jedan zastupnik iz domovinskog pokreta uopće nije glasao protiv Turudića, nego je bio suzdržan, a recimo jedan od suverenista, Sačić, koji je vrlo glasan i bio je glasan, je glasno govorio o svim Turudićevim kvalitetama. Oni su u predizbornoj koaliciji sa Mostom, dakle hvalio ga je i napadao po sabornici one koji su... Uh, zapravo jasno i glasno govorili protiv turudića poput kolegice benčić ili Dalio orešković i tako dalje tako da u tom smislu mislim da smo um, u organizaciju pozvali ponavljam sve koji su bili uh, jasno protiv toga ali isto tako smo rekli da su na sam prosvjed dakako pozvani svi oni koji uh, su protiv um, ovakvih odluka i protiv ovakvog hadezea ok i imamo prosvjed prosvjed je uspio šta dalje dakle imali smo sad akciju odnosno uh, vi ste kao saborske zastupnice i damir bakić uh, i ostatak oporbe dio oporbe bili uh, u saboru skoro cijelu noć bili ste do pet jutro ako se ne varam uh, u srijedu da uh, tema je bila izglasavanje eh, raspuštanje sabora je li tako da, smiješno uh, mi je, kako si rekao, saborske zastupnice i Damir Bakić, to zvuči kao neka bajka. Damir Bakić <laughs> i saborske zastupnice. <laughs> pa mislim, tak je, kaj ne? <laughs> kao snjeguljice se sedam patulje. Je. Oh, je. Je, Damir Bakić je četiri saborske zastupnice. Je, bili smo uh, taj dan, mislim, Sabor je počeo normalno u devet smo došli, ali uh, sama ta rasprava je počela u tri i trajala je do pet sati ujutro do doma smo došli oko šest, rekla bi. Ali, e, mislim da je isto postigla cilj koji je... Dakle, nekad je isto smiješno da e, novinari koji razumiju... E, kako funkcionira politika i kako funkcionira Sabor. Kažu, a što se s time može postići? Oni onako će glasati protiv toga. Mislim, to ispada kao ako imate većinu ruku u Saboru da se ništa drugo tamo ne bi trebali, bi samo se svi doći prisegnuti i nikad više ne doći u Sabor. Jer i onak nema smisla raspravljati kad većina ima svoje ruke. A je jel te, jel te to u, u, ubije nekad? Ono, uh, psihički, emocionalno? Znajući da ideš tamo, i da zapravo oni imaju ruke i... Ne, ne, ne. Zato što, zato što nemam to očekivanje da će oni se predomisliti. Nemam ja očekivanja od HDZ-a. Dakle, to bi bilo fakat mislim da, jako van realiteta naivno ali e, smatram da je ono da, da moram ići tamo zato da drugi vide dakle da građani vide da vide da se borimo ono da nećemo to pustiti i da na koncu konca je i sabor taj koji onda može motivirati i stvarno je ja moram reći dakle mene je stvarno začudilo da mi u tri ujutro stavimo post na instagram o tome da se fajtamo sa KDZ-om i da dolazi onakve like sto lajkova u tri ujutro dakle ljudi prate i gledaju svaka čast i hvala na toj podršci. Šta se događa u Saboru? A s tim da je dio sadržaja tamo u usred noći, moram reći, bio neurotoksičan. Ono. To je stvarno bilo suludo šta smo sve čuli. To, to sam tamo htio pitati. Mislim, šta misliš o tim jurišnicama HDZ-a koji uvijek čitaju isti memo, ovoga, uvijek, uvijek bacaju iste fore napisane na papiru, a Mislim, e... I smiješno je što, što ne mogu puno toga zapravo iskopati. Dakle, znamo, imamo primjer Sandre, imali smo, e, prodavala petarde na Božičnom sajmu kao studentica, e, ne znam, još izvukli par ono nekakvih, ajmo reći, stvarno smiješnih stvari kad se usporedi sa, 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 sa krimenima njihovim. Apsolutno. Mislim, ta razina rasprave u saboru uopće, volio bi da malo to prokomentiraš. Me e to, to zna biti baš uznemirujuće u smislu da e, kad se nešto toliko obesmišljava jer to, to, to služi tome to nije slučajno oni ne barataju tim uvredama slučajno oni to rade zato da bi prosječni Gledatelj rekao ovo se ne može gledati o, kako o, šta je ovo mi njih plaćamo i da ugasi televizor. To služi tome da građane odvede u apatiju i da oni zaključe da je to sve potpuno ludo. U tom smislu to obesmišljavanje mene jako uznemiruje jer je to to je kao da se građanima rugaju cijelo vrijeme što zapravo i rade i e, nije nije lako a onda s druge strane ovaj put su e, si dali čak i oduška prvo su govorili samo to sve što je bilo napisano ali i to ja ne znam oni ono izađe reiner on im je predsjednik kluba nije sad čak niti ono neki tamo je bilo ljudi koje smo prvi put vidjeli zezali smo se da su možda ovi botovi koje plaćaju jer ne dolaze svi hadezeovci mnogi dolaze samo na glasanje pa ovaj put su neki prvi put progovorili ovoga, ali recimo reiner je predsjednik kluba ima neku funkciju potpredsjednik sabora koji dođe i drži govor u kojem napada zagrebačku gradsku vlast na način da ih napada radi to što u nekim kvartovima nema grijanja što je odgovornost hepa što je državna firma tamo je njihov barbarić tome. Da, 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 da tamo da. je njihov barbarić ono i kao kak ti nas napadaš sad dakle kak ne znaš to dakle on ne zna koja je, ko je čija nadležnost ali bilo je i bisera kasnije ono usred noći nam je eh, kolegica baričević iz HDZ-a najpoznatija po svojim rasističkim eh, opaskama na strane radnike u Zagrebu za koje je rekla nešto da su mali škurica, mislim nešto Čečista, grozno ona je recimo imala također jednu observaciju da su svi ljevičari genetski ljeni jednostavno genetski ljeni. Da, da im je u genetskom kodu, kaže ona nama svima tamo ljenost <laughs> tako da ona je otišla nakon toga na spavac, se dobro doma, mi smo ostali do petu jutro evo pozdravljamo gospođu Danicu tako da, svega se tamo čuje ali većina toga zapravo služi ja mislim za obesmišljavanje e, rasprave, dakle da je, to, da je to baš cilj, to je, to, to, to je grozno ne? to je jedan, jedna, jedan nivo cinizma a, koji ja mislim da ono gura društvo u neku kolektivnu depresiju, ne? A da. A, ajde otakli smo se ljenosti u saboru pa me zanima možda tvoje viđenje tog da, da, da jednostavno drugim ljudima da skuže šta radi jedan saborski zastupnik, odnosno iz tvoje perspektive. Mm. Možda, ajmo se, vratiti ajmo se vratit na taj početak. Znači, kad si, kad si došla prvi put u sabor. Mm -hmm. Ono, ko je tu bio feeling, šta ti se vrtilo po glavi i koje su se miskoncepcije tvoje, one koje si, pardon, koje, tvoje ovoga neke ideje sabora i očekivanja. kako on treba iz, izgledati i mm. očekivanja promijenile, bile razbijene, dobre i loše, možda mali ona neki, mm. da, ba, da baciš neki trobek. Dobro, dakle moram reći prvo iskreno skroz ja sam ja ono ja volim Sabor i, voli, i od prve sam ga jako voljela i znam zašto? Zato što ja sam jako voljela školu. Znači ti si jedan od onih koji, koji su prije, prije nego što si bila u politici, actually gledali prije na Saboru. Nekad ili? sam gledala, ali ne samo to nego um, dakle ja, ja sam jako jako voljela školu i ono, ja sam dijete koje pod praznicima jedva čekalo da škola počne, znam, to nešto govori o meni. <laughs> Ali sabor ima taj neki školski vibe. Mm -hmm. Kao imamo klupe, imamo zvono. Učimo stalno nešto novo, moraš spremati, kužeš, izlažeš. Da. Ovoga imaš ono ekipu, mi imamo najcool ekipu, to ti je jasno, naš klub je najbolji. Ovoga na tu sad se malo šalim, ali ima toga i volim um, um, zapravo taj dio da um, radim sa ljudima koji su mi stvarno ono drugari s kojima se e, slažem u svakom smislu je možda najbolji dio e... Taj, taj taj timski rad koji mi imamo koji se provlači i kroz Sabor ali i generalno kroz stranku i tako dalje to podržavanje je nešto najvrednije to bi rekla i to daje um, zapravo podlogu da se može toliko puno raditi. ono što moram reći isto jako otvoreno a s tim bi se složila moja uža obitelj je da sam mislila da se radi manje u Saboru šta znači to manje? pa mislim se radila u bolnici Dakle, okay. imala sam ono normalno bolničko radno vrijeme uz povremena dežurstva, no, dakle dva puta, tri puta mjesečno imaš dežurstvo, to znaš mjesec dana unaprijed, imaš ono 30 dana godišnje kako liječnica sam imala i imaš ono normalne radne dane ja sam mislila je to otprilike tako ono da, da, dakle ovo je stvarno nije tako i um, ok u saborski imaš ono uvijek kao političari neki stranački dio rada imaš neki teren i šta ja znam medije intervjue to sve pojede dio vremena ali i sam sabor jer ako rasprave traju od recimo srijede do petka mi smo mali klub i hoćemo pokriti veliku većinu tema to znači da se je stalno u nekoj mašini i često dakle ta radna vre, to radno vrijeme je potpuno neuhvatljivo dakle to je nema, nema radnog vremena zapravo i radi se često non stop i vikendima i tako dalje. A da, jer si zapravo podložan ono stvarima koji se događaju u stvarnom vremenu, u stvarnom svijetu Točno. i baš se zapravo ne možeš puno planirati. Ne, ne može se baš puno planirati, ali velim, ima, ima nekih drugih prednosti koje, koje ovaj drugi posao, na primjer, nije imao, tako da. Kad smo kod tog posla, sadašnjeg, što te je uopće navjelo da se kreneš baviti politikom? Kud, od tvoja priča, ono, ti, mislim, nisi se samo stvorila, ali u nekom trenu si rekla valjda lupila šakom u stol, rekla dosta, ja ću se aktivirati. Da li je to bilo nešto ono momentalno, kao nešto u tebi je presjeklo, ili si cijelo vrijeme sad, ono, gledala sa strane tu politiku, činila ti se zanimljivom, ono, kak izgleda tvoj put do saborske klupe zapravo? Pa Mene je politika uvijek zanimala Još kod djete, mislim uvijek sam htjela Razgovarati o politici i povijesti i, To sam jako voljela I vodila sam zaista te rasprave u, i, u ono, I u primarnoj obitelji Sam voljela stalno davati svoje mišljenje Na sve teme koje se tiču politike um, I tako je ostalo i do Odrasle dobi, Mile je isto jako Političan i on isto voli Razgovarati o, o politici, tako da je to Nekak bila naša stalna tema I e, zapravo Je onda to nekak došlo spontano Kad je 2020. bio potres, kad je krenula ona pandemija i kad, je, kad su dolazili oni parlamentarni izbori i onda je Mile odlučio podržati kao javna osoba i usput je rekao meni kao, ali daj ti, ti kao bolje, ti si bolja u, ono, bolje govoriš o politici nego ja, bolje to još razumiješ, ajde odi i ti. I tako je to nekako, ja sam rekla kao dobro i to je tako nekako krenulo ono, to neko javno djelovanje i zapravo ono, brzo mi se, odmah mi se svidjelo, kako da kažem, ne, nemam osjećaj da se trošim u tome, nego me... On... je mile krivac. <laughs> pa recimo da da, me, on nekad i žali zbog toga, ali šta će sad? A kako, kako se nosi sa činjenicom da, je, da si ti potencijalno sad postala popularniji kekin od da zna se, šalit, zna se šalit na taj račun da sam ukrala prezime, <laughs> da nije to potpisao kao tada prije 17 godina, ali i da zna da se ujutro sam sebe zapanji kad pročitao u novinama Kekin napola premijera, pa kad sam napo premijera nisam uopće mislio o premijeru, Oga, ali dobro šta sad tu šta je, tako a, moj pao grah. A dobro, ok, prije politike, dakle ti si zapravo doktorica, odnosno psihijatrica, psihijatrica skoro sam da. neka psihologinja. To je potpuno različit posao. Dakle, ali stvarno potpuno različit. Dakle, kad ja kao psihijatrica uglavnom šutim i tu okay. i tamo kažem nešto da, pametno. Da, da. A u, kao političarka uglavnom pričam, isto tu i tamo kažem nešto pametno. <laughs> ok, znači dolaziš iz tog uh, zdravstvenog sustava i zapravo jako puno progovaraš o temama da uh, u javnosti jel o temama zdravstva, ali govoriš i o drugim stvarima. Sad mene zanima možda neko tvoje viđenje Kratko, ono, kratko da se stanje stanje uh, hrvatskog zdravstva. Je tragično, jel? Uh, dakle, stvarno je tragično, dakle ono što je problem trenutno uh, najveće sa hrvatskim zdravstvom je da smo u potpunosti zanemarili i doveli do jedne razine koja, za koju će trebati puno vremena da se oporavi primarno zdravstvenu zaštitu i prevenciju. To da smo to zapustili, to 30 godina se zapušta je dovelo do toga da nemamo niti kadra niti infrastrukture. A onda ako, ako vam taj temelj što je primarna zdravstvena zaštita i prevencija ne šljaka, a nama ne šljaka, to znači da nam se sve prelijeva odmah u sekundarni zdravstveni sustav. Dakle, odmah nam se sve prelijeva u bolnice. Jel? A bolnice su i onako, dakle, bolnice ne bi trebale, to bi trebalo se pola toga zaustavljati na razini primarnog, bolnice su i onako pregrijane i ako kontinuirano dolazi previše toga u njih, to dalje pregrijava taj sustav. To je, to, je, to je jedan par rukava. Drugi par rukava je privatizacija koja se odvija neki bi rekli potiho, ali ja mislim da to više nije niti potiho, ja mislim da je to sad na očigled, evo da se odvija na očigled, mali primjer je taj da recimo jedini strateški projekt, dakle vlada može imati strateške projekte u raznim područjima svog djelovanja, u području zdravstva u ovih osam godina koliko je Plenković na vlasti imaju jedan strateški projekt i sad bi vi pomislili ne znam bolnica u blatu, ne, ne, to je privatna bolnica Medikol Dakle, to je privatna bolnica. Strateški projekt vlade je privatna bolnica, istodobno javno zdravstvo propada. I to propada na način da ne biste sad, da ne bi građani stekli krivi dojam naši slušatelji kao pa dobro, nek se razvija privatno zdravstvo. Kao to je u redu tržište, šta znam. U Hrvatskoj privatno zdravstvo se razvija na račun javnog. U smislu da oni jako velik dio svojeg profita ostvaruju na način da im ga plaća HZZO, Dakle ono što mi kao građani uplatimo, to je zajednička kasa, ono što uplaćujemo za zdravstvo ide HZZO. -u. Ono što mi uplatimo HZZO onda da privatnoj poliklinici. I onda ta privatna poliklinika ima toliko novaca da može povući zdravstveni kadar jer im da duplo veću plaću. A kad povuče zdravstveni kadar, to dodatno oslabljuje javni sustav, odnosno javnu bolnicu. Onda javna bolnica koja sad fali i doktor i sestra ima još veću listu čekanja. Onda dođe Beroš i kaže: A čujte, moramo riješiti listu čekanja, nema druge. Morat ćemo poslati opet u privatni zdravstveni sustav. Da, da, da. I to je nekakav krug koji nažalost sad je već se toliko jako zakoturao da se ja bojim da ako još četiri godine a, ostane HDZ na vlasti, da se neće više imati šta za spašavati. A u konačnici, ne, mislim šta, šta je logika toga, je tada Uh, privatnik ima sasvim drukčiji on ima uh, drukčije ciljeve i to je logično dakle on on dakle mi ako vodimo javni zdravstveni sustav na način da hoćemo recimo uh, pratimo koje su potrebe stanovništva i sukladno tome se onda vodimo tome gdje dajemo resurse gdje na primjer imamo jako velik porast mentalnih oboljenja kod klinaca ono onda ćemo mi kao javni zdravstveni sustav ako smo odgovorni, trenutno nisu, ali uložiti u to. Privatnika to ne zanima, on gleda gdje on može najbolje zaraditi. I on razvija ano. onaj sektor gdje može najbolje zaraditi. I mislim da to na, na koncu, mislim imamo države koje imaju samo privatne zdravstvene sustave i znamo kako tamo ljudi žive i kako ih jedna bolest ono može stjerati u potporu siromaštvo i kako mnogi ono umiru prerano ili žive u patnji jer si ne mogu priuštiti liječenje najosnovnijih bolesti. Dobro, da, živio sam u Americi i, i, i onom, znam, znam kroz šta ljudi tamo prolaze. Budi i ti dio otpora. Priključi nam se, pretplati se na naš newsletter ili Whatsapp kanal. Isto tako možeš donirati na našem webu ili na linku u ovom videu. Um, ovo što si ranije spomenula je nekako klasični, uh, ajmo reći, uh, klasični hrvatski primjer gdje privatni sektor zapravo parazitira na javno. Da, da. I uh, zapravo tu ranije si isto spomenula medical i često ga spominješ i u saboru i u javnosti. a neki građani možda prvi put čuju za medical, da. nikad nisu čuli, da ispričaj šta je medical, ono zvuči kao neki ono evil entity. Yes, je, koji... stvarno je, to je mitska, to je on, zato što takvih primjera ima i ali medical je nekako ekstremno uvijek. Umbrella Corp iz Resident Evil. Je. Dakle, Medikol je privatna poliklinika koja se osniva ranih 2000-ih. Osnivaju jedan gospodin koji se zove Rajković i njegova supruga. On je vozio taksi do tada, ona je lječnica obiteljske medicine. Oni osnivaju privatnu polikliniku i odmah potom ulaze u monopolski dogovor sa državom da će oni monopolski provoditi jednu pretragu koja se zove 5CT. 5CT za one koji ne znaju je dijagnostička pretraga koja je izrazito bitna u diagnostici karcinoma. Dakle, bilo da ste tek, tek otkriva osoba Da ima karcinom Ili neki malignitet Bilo da je u liječenju Jer to vam je kao neka mašina u koju čovjek uđe I onda dođe slika na kojoj svijetli sve Gdje su metastaze i gdje raka ima ili nema ne? Uglavnom ako idete na PCT Želim da vam ništa ne svijetli. A Mon, o, medical ima monopol tada i to su mi pričamo o ono ranim, dakle pričamo o tipa 2007 i kada to kreće. Oni za to dobivaju ogromne novce iz hazezeoa jer samo oni to rade. U to vrijeme bolnice traže da se kupi PETCT, no ministarstvo im ne odobrava. Dakle to je kada je za ovo ministarstvo prva o tome piše i piše sve do danas i hvala joj na tome Slavica Lukić koja na jednoj ono um, preskonferenciji de facto bude odvedena ono u sobu kod ministra gdje joj se objašnjava da prestane postavljati pitanja o, uh, o Tada ja mislim Milinović bio ministar. Koja to godina? Um, to su dvije, ono već smo u 2010. Trebala bi to provjeriti. Znači već Zapravo skoro 15 godina se usisava taj da, novac. Da, da, ne, i dulje, od 2007. od 27. oni uh, oni operiraju, ali tada kad Slavica o tome piše, to su te godine, tada je Rainer šef uh, KBC-a. Uh, hoću vam reći, to su sve isti akteri koji gledamo danas u saboru. I to se nastavlja. Kada dođe SDP, na, dakle nema ni jedan PCT u državi. Kada dođe SDP na vlast, uh, oni kupe jedan PCT i on je smješten na rebru. Uh, istodobno u te četiri godine Medical ode skoro u stečaj. Dakle, oni su već na predstečajnoj nagodbi i nakon toga, kako se vraća HDZ na vlast, počinje njihova revitalizacija. Kujundžić, koji je bio ministar, koga pamti najpoznatiji po svojoj izjavi da jedan doktor vrijedi jedan svećenik vrijedi za 20 doktora. Dakle, Kujundžić uh, pred kraj svog mandata počinje govoriti da će kupiti još 4 5 CT skena što je dovoljno za sve hr za, za sve hrvatske građane. Ta četiri bi koštala, on kaže, Hadezeovac 60 milijuna kuna. U tom trenutku mi smo dali milijardu već Medikolu. jel kužite koliko je to bizarno? Ono, dakle 60 milijuna za sve, a mi smo dali milijardu. Čudna koincidencija, baš tada izlaze njegove afere nekretninske nekakve, mislim valjda svaki hadezeovac koji drži do sebe ima neku nekretninsku aferu koja se može izvući po potrebi i on biva smijenjen i dolazi Beroš. Kako je došao Beroš, to je veljača 2020. Slučaj Medikol pada iza frižidera i oni nastavljaju dakle zarađivati koliko zarađuju od 5 ova Istodobno, sada čujemo da oni rade privatnu onkološku bolnicu Vlada im je strateški partner, a za dodatan detalj, Rajković ima bespravno izgrađenu vilu i protiv njega je dignuta kaznena prijava na Čijovu. Dakle, Plenković ima strateško partnerstvo sa osobom koja ima kaznene prijave. Mislim, samo da sve to skupa osvijestimo do koje to mjere ide. I oni sada rade privatnu onkološku bolnicu za koju je već sam ministar najavio da će biti na usluzi svim građanima, što znači da, će se, da je već sada jasno da će se tamo uljevati novac iz hzzo Pa zašto, zašto ovoj vladi nije strateški projekt bio da oni naprave onkološki centar, odnosno da ulože u institut za tumore gdje ljudi rade u ono potpuno nesuvislim uvjetima, pokušavaju tamo pomoći građanima i građankama i doslovce se plaću jer svaki put kad im netko dođe na radioterapiju pola aparata ne radi. Dakle, nego mi kao strateški projekt imamo privatnu bolnicu. Da li smatraš da je dovoljno da se zavrne pipa da se spasi uh, hrvatsko zdravstvo? Recimo, imamo primjer Zagreba gdje smo zavrnuli pipu i sad odjednom novaca ima za jako puno stvari. Mm. Da pače, čak se sad proča, ploča i promijenila... Da nas iz oporbe optužuju za nekakve ovoga populističke poteze jer jer ono ajmo reći dijelimo novac ali zapravo radimo ono za što smo izabrani pružamo javne mm. usluge tim novcem koji smo od zavrnuli smo pipu i zapravo smo ga vratili nazad uh, u, sustav. U, u sustav da li misliš da je to dovoljno ili treba još nešto odnosno konkretnije št, koji bi recimo bili tvoji prva ajmo reć, dva tri poteza za Uh, uh, oporavak za oporavak zdravstva Mislim da je to uh, neopisivo važno ali da nije dovoljno um. Prvo mislim da je nužno i ključno revitalizirati primarnu zdravstvenu zaštitu I prevenciju, dakle to je neki proces isto Jer se tamo uvjeti moraju toliko poboljšati Da mi počnemo najbolje ljude dovlačiti u primarnu zdravstvenu zaštitu Jer nam tamo trebaju najbolji doktori Što trenutno nažalost nije slučaj Jer su i slabije plaćeni, slabiji su uvjeti Ko bi htio tamo raditi i tako dalje Drugo mislim da je potrebno Odnosno da važno je upravljati očekivanjima da je da će biti potrebno određeno vrijeme da se sa strateških pozicija u cijelom zdravstvenom sustavu maknu ljudi koji su u debelim teškim i ozbiljnim sukobima interesa. A takih je puno, znači. je puno, sa farmafirmama i tako dalje. Jer imam feeling da i to je i to je nekakav, možda je percepcija u javnosti da svi ravnatelji bolnica Uh, su ljudi koji dolaze iz HDZ-a, da Više pače od 70%. Mislim, uh, vjerojatno ljudi sustava s nekakvom ambicijom na kraju su dovedeni pred zid da bi napredovali, da bi nešto napravili, možda su prisiljeni zapravo da, da, da uđu u HDZ. Osuđeš li takve ljude? E, ma ne, mislim kako da kažem, ne, ne osuđujem šta bi ja sad nekomu osuđivala, ali z, m, z, ne, ne znam za primjere koji su uh, direktno ušli, mislim da uh, baš zato da postanu, mislim nisam uglavnom bila u nekim... Uh, rekla bih, bližim odnosima sa ljudima na pozicijama da. moći u zdravstvu nikada, pa da bi znala te nekakve njihove puteve razvojne, ali ono što možemo reći je da je sigurno više od 70% ravnatelja bolnica ili HDZ ili blisko hdz -u. ali znate dok je došlo, kad je nedavno, to me baš iznenadilo i to ugodno iznenadilo, to ću reći, ravnatelj kbc Zagreb, Mislim kojeg sam ja ozbiljno kritizirala u puno navrata je nedavno u jednom intervju koji je hadezeovac. ovac dakako, uh, u jednom intervjuu za Novu TV sad pred tjedan-dva je izjavio na pitanje novinarke pa je li vama normalno da Medical dobiva toliko novaca? <laughs> Čovjek je rekao, gledajte, ja o tome ne bih smio govoriti, ali ne, meni to nije normalno. Dakle, sad su hadezeovci počeli govoriti da, da nije da, normalno što se događa. Da, šta sam ja taj intervju. Ali je ključno zapravo postaviti na upravljačka, dakle, zdravstveni sustav je ogroman i njime se mora... Uh, E, e, pametno, promišljeno i e, vrlo rekla bih e, temeljito upravljati. To znači da na upravljačka mjesta moraju doći ljudi kojima će cilj biti da zdravstveni sustav super funkcionira, a ne da oni na primjer naprave ne znam, neke dilove ili da, osta, da imaju poziciju moći, da oni biraju kog se zapošljava, isključivo i tako dalje. Mi imamo i primjere već sada dakle da neke klinike na Rebru imaju jedan zavod na kojem je ogromna lista čekanja i jedan zavod na kojem nema lista čekanja. I do, zbog čega je to? Pa zato što u ovom zavodu u kojem nema lista čekanja je ono šef taj koji je napravio atmosferu koji je razgovarao sa ljudima i koji je dogovorio sa svojim radnicima doktorima, sestrama i tako dalje što se treba radi da lista čekanja nema i nema da. Dakle hrpa toga je zapravo u, um, je zapravo se radi o lošem upravljanju Da li smatraš da u javnom zdravstvu treba postojati neki sustav uh, bodovanja lječnika u smislu da su nagrađeni ako dobro rade ako ima manje liste čekanja ne znam ako ih pacijenti bolje ocjenjuju od drugih ili to nije način ne znam, Mi, mislim, mislim da treba da prvo trebamo ogledat ga u cjelini nisu samo doktori zdravstveni sustav iako vole se nekad utvara da jesu ali ne ali da mislim da recimo timovi koji najbolje rade i koji um, skraćuju liste čekanja, koji imaju dobre rezultate liječenja, zadovoljstva pacijenata, dakle sve ukupne te slike da trebaju biti gratificirani dodatno i da se to, da ih se treba motivirati. Trenutno je činjenica takva da u zdravstvenom sustavu uh, kako god radio ti je ista i mislim i, pla, i mislim da su plaće, uh, pogotovo u bolničkom zdravstvenom sustavu relativno okej okay i čini se da liječnicima i oni kad i govore recimo oni koji odlaze iz zemlje zašto odlaze plaća nije nikad prvi razlog nego upravo neka atmosfera nemogućnost napredovanja činjenica da se ne prepoznaje nečiji dodatni radi, trud i tako dalje tako da mislim da se to mora promijeniti da. kažeš da su plaće ok, ali imam feeling da cijelo vrijeme netko iz zdravstva štrajka dakle, doktori su imali štrajk a... nisu imali štrajk, imali su samo najavu pardon, najavu štrajka, hmm. prosjed a, imali smo a, isto ne znam da li je bio štrajk ili najavu štrajka a, ovih Medicinski sestara a um, mislim... mislim hoću reći da, da za početak hoću da ljudi nisu zadovoljni d dakle treba razlikovati i segmente zdravstvenog sustava ja recimo mislim da u primarnom zdravstvenom sustavu plaće treba popravljati još značajno i da moraju uh, ići prema ovima kakve su u bolničkom tu su razlike drastične ne u samoj osnovnoj plaći ali bolnički liječnici imaju puno više mogućnosti dakle da negdje um, dodatno recimo zarade uh, ali želim reći mislim uvijek plaće mogu biti bolje i pogotovo ako ih uspoređujete sa recimo u evropskim plaćama naših kolega koje su značajno bolje, ali želim reći da mislim da to nije ključan problem. Dakle, ključan problem je organizacija rada, ključan problem je to kako se ljudi osjećaju unutar sustava, da li imaju osjećaj da su cijenjeni ili ne, ključno je koliko prekovremeno moraju raditi, Dakle, mnogi, zavisi od specializacije do specijalizacije, ali anestezijolozi dežuraju sedam puta mjesečno. Ja, ja ne znam kako je, kako imati privatan život ako sedam puta mjesečno dežurate i to takvu tešku specku, ono, gdje ste kontinuirano pod dužnosno visokim stresom. Ne? Tako da, u tom smislu, ali također bi rekla da i u zdravstvu ima, um, ko što sam rekla, nisu samo liječnici i medicinske sestre, ali i neko pomoćno osoblje, tako dalje, koje je vrlo često slabo plaćeno. Mislim, mi smo mogli vidjeti, um, ja kad sam još radio da recimo na poslovima čišćenja koji su se outsourcali, stalno dolaze, oni su stalno imali nove ljude jer nitko tamo nije mogao izdržati taj tempo posla za te plaće koje su im se davale, to isto nije adekvatno. Jesu li Hrvati zdrava nacija? Ne. Zašto? Pa mi umiremo za početak prije nego, i to tri godine prije nego što je prosjek Europske unije, što je puno ako mene pitaš. I također imamo jako visoku smrtnost od bolesti koje se... Zapravo mogu ispriječiti a i liječiti i uh, ono bolje um, hendlati. Prije svega govorim o bolestima iz onih kardiovaskularnog dijela i o malignitetima što su nam i glavni uzroci smrti. To je vezano uh, zapravo cijeli niz uh, faktora. Za početak. Uh, mi uopće ne učimo ni djecu ni odrasle zdravim životnim stil, stilovima, zdravim životnim navikama. A da li je to uloga zdravstva, zdravstvenog je, sustava? Je, je. Dakle to je apsolutno tu pričamo o prevenciji. Jel? Ili je tu nekakav možda ajmo reći ono, multidisciplinarni. A naravno da je multidisciplinarni ali zdra... recimo naš zdravstveni sustav tu ne radi ništa. Dakle mi nismo imali osam godina kampanju, recimo javno zdravstvenu kampanju o štetnosti pušenja pa jel to normalno pa onda nije čudo da imamo hrpu klinaca i da smo prvi u europi po tome koliko nam maloljetnika puši osam godina nismo imali javno zdravstvenu kampanju nemamo akcijski plan ništa dakle o tom se radi druga stvar je taj dio koji sam komentirala da recimo kod ako nemamo a, prevenciju a, da se bolesti ni ne pojave, ako nemamo uh, ranu detekciju bolesti, što mi nemamo, mi lovimo karcinome kad oni već odu uh, puno predaleko Onda imamo visoku smrtnost i ne samo da imamo visoku smrtnost, a imamo, dakle od nas govoru smrtnost u EU ima samo Mađarska od karcinoma Nego je to jako skupo, jer puno skuplje je liječiti karcinom kad je on proširen a imat ćete puno manje uspjeha nego ako ste ga uhvatili na samom početku kad imate, ne znam, karcinom debelog crijeva, mala operacija, doma ste za tri dana, idemo dalje. Dakle, o tom se radi. Tu stvarno izrazito failamo i to, a to su neke stvari koje su po meni promjenjive čak i u kratkom vremenu. Jel? Dakle, tu je zaista samo potrebna politička volja da se tim počnemo baviti. Samo što prevencija, nekad mi se čini da je kod hdz stvar u tome da a, dobra prevencija ne nosi puno. A, a šta je sa preveniranjem recimo ovisnosti kao što su kockanje i kladionica? Imala si nedavno pres konferenciju koja je zapravo u javnosti dosta dobro prošla, imala je odjeka. Um, ispričana malo o Hrvatima, kockanju, klađenju, kladionicama i to je zapravo jedna ogromna pošast uh, koja, mislim da si rekla da svaka šesta osoba Pardon, jedna osoba koja kocka utječe na život šest drugih. Tako je, kredita Da, zbog da. kredita, pretpostavljam, posuđivanje novaca, gubi se kuća, razaraju se obitelji i tako dalje. A koliko je to zapravo veliki problem u Hrvatskoj? Ogromno je i to se baš vidjelo nakon te presjece i kad sam govorila o tome, baš mi se jako puno ljudi javilo. Jako, jako puno ljudi. Čak je i mene iznenadio taj odaziv. Mislim, ali ako pogledamo brojeve, Brojevi su takvi da u Hrvatskoj 40 do 50 tisuća ovisnika o kocki imamo. A ako svaki od njih šest osoba negativno utječe, to znači da možemo govoriti o 240 otprilike tisuća ljudi u Hrvatskoj koji su žrtve kocke. I e, to, je, to je ogroman problem kojim se nitko ne bavi. I tu je recimo pravi primjer kako u Hrvatskoj nema, ne da nema prevencije, nego da pače, trenutno imamo sustav koji potiče mlade i potiče ljude na to da kockaju i da igraju igre na sreću i to ih naravno da dio njih naravno odvede u ovom smjeru radi se prije svega o tome da nemamo nikakvo ograničenje broja prodajnih mjesta za igre na sreću tako da ih imamo izrazito puno ja sam komentirala nedavno da od mog stana do srednje škole mog sina koji nema još ni 17 godina i radi se u jednoj zagrebačkoj gimnaziji imamo valjda tri desetak prodajnih mjesta odnosno reklama i tako dalje dakle 30 prilika da on bude izložen da, igrama znači, na sreću. Da, izložen da, sedam, sedam, ona, 30 puta u on 15 samo minuta. Samo na putu do škole <clears throat> i na putu iz škole isto toliko. Uh, druga stvar je da mi, sta, da mi nemamo uopće, um, da ima, odnosno imamo mogućnost da se uh, djeca i odrasli kockaju u običnim kafićima kroz kladomate. Dakle, gdje nitko de facto ne kontrolira niti dob uh, tog igrača kaj će sad konobar, možete misliti, pitati jesi puno ljetan prije neka ideš na kladomat, naravno da neće. Treći problem problem je to da nemamo zapravo nikakvu ozbiljnu regulativu reklamiranja. To znači da se da recimo preko dana u 12 popodne mogu reklamirati igre na sreću, da se reklamiraju prije dnevnika, da sponzoriraju cijelu nogometnu ligu pa kogod gleda pa, utakmice. Pa to sam htio reći, dva najveća kluba su sponzorirana od strane Tako, je, tako je. i vi zapravo ako gledate tekmu, 90 minuta plus čitavo vrijeme izloženi reklami za kockanje, do toga da recimo kao preko vizualnih medija u smislu televizije, interneta, tamo ne smiju kockanje reklamirati slavne osobe, ali na plakatima smiju. Pa onda recimo imate jumbo plakate sa poznatim nogometašima koji reklamiraju sportske kladionice. Mislim, to je sve skupa zapravo suludo i kad pogledate kako su to uredile druge evropske zemlje onda vidite koliko je to van pameti recimo belgija italija oni nizozemska sve idu prema potpunoj čak i srbija idu prema potpunoj zabrani reklamiranja a mi nemamo niti osnovnu regulaciju svaki taksi može imati na sebi reklamu za kladionicu srećom u zagrebu smo maknuli reklame sa tramvaja koje su isto vrlo često za vrijeme dakle, tih bandićevih ugovora još bile upravo reklame za igru na sreću dobro ali kladio lonice nisu samo kladomati uh, i fizičke poslovnice. Dakle i na sreću i kladionice su zapravo ono uh, penetrirale taj internet prostor do te mjere da ti možeš imati čovjeka koji je uh, zadužio kuću, stan Mm -hmm. A zapravo nikad nije izašao iz dnevne sobe, radi Točno. to na mobitelu, uh, poskrivečki misliš da igra Candy Crush ili se dopisuje sa friendom, a on zapravo uh, vrlo lako prokocka, ne znam, 5, 10, 20 tisuća eura, ovisno kako se tko vuče. A kako tome stati na kraj? Mm -hmm. Recimo ja znam da Švedska ima primjer nekakve registracije mm -hmm. uh, kockara koji onda... I oni preko tog sustava zapravo prate koliko neko troši u određenom periodu i onda zapravo ako pređe neki limit jednostavno mu se ajmo reći zatvara pipa ne može više se kockati do određenog momenta kaže ok stari pretjerosi. Take a chill pill. Da, to se zove kao nekakav play card i to je dobra metoda gdje svaki, svako ko želi igrati bilo koju igru na sreću um, mora izvaditi. To je kao neka osobna iskaznica za igre na sreću. I um, taj play card se koristi bilo gdje i u živo kockanje i online kockanje. Morate imati svoj play card i na njemu postoji onda vremensko ograničenje koliko smijete kockati i također... Um, ograničenje koliko sredstava smijete potrošiti, pri čemu neke zemlje, neke zemlje daju da si to osoba samo odredi prije igranja i onda kad tu mjeru dosegne iz svih mogućih igara ga se isključuje, a u nekim zemljama zemlja odredi, dakle imaju ono regulativu da oni kažu tipa 1000 eura mjesečno i nakon toga, mislim na taj način možete prokockati plaću ali ne možete prokockati stan, o tom se radi nakon toga vam kažu vidimo se za mjesec dana. Kod nas je problem da te, te pojedine platforme i priređivači igara za sreću moraju nuditi mogućnost da se samo isključite ali mi znamo primjere meni su pričali kolege koji se time bave dakle psihijatri, da im se onda priređivači pojedini oni to naravno ne bi smijeli, ali oni to rade jave nakon tjedan dana Ej, bok kako si e, jesi bolje hoćeš li besplatno, besplatnu igru i tako dalje dakle to je de facto ko da e, ono se skidate sa opijata i izađete van i netko vam nudi šut mislim to je do te mjere ali ključna stvar je dakle hoću reći online um, slažem se s tobom da je online igranje na sreću dodatna pošasto u smislu da su ljudi još nekako nekad se čini i lakše izloženi ali sve je to moguće regulirati ako krenemo od osnovne postavke koja je znanstveno dokazana a ta je da što su građani više izloženi igrama na sreću, bilo u vidu reklama bilo u vidu poslovnice i tako dalje da će u populaciji biti više e, problema vezanih uz ovisnost i to što mi sad imamo da mi recimo trenutno imamo situaciju da su zabranili, to je bilo prije par godina da e, e, mjesta za kockanje budu blizu škola i vrtića, mm -hmm. dakle 500, 200 do 500 metara ali su rekli, oni koji su već do sad mogu ostati pa mi imamo osnovne škole u zagrebu gdje je na trideset sekundi automat klub pa to mislim zaista pa nema pristojne države koja to dozvoljava dakle mi moramo omogućiti dakle našim građanima da nisu izloženi tome dakle to je prva i ključna stvar i zato da ne bi regrutirali mlade i zato da oni koji su sada već u problemu ne budu u kontinuirano izloženi novom problemu. Dodatna stvar je da nam 12% srednje srednjoškolaca po istraživanjima, je to, je, to, je, ono što možda najviše uzrujava, 12% ih već sad ima probleme iz sfere kockanja, a 70% je kockalo. To znači da svaki deseti klinac zapravo je lagano već zaglibio u nekakvu kladionicu. Da, kladionić. već ima probleme. Već, već ima probleme. probleme. Da, već ima probleme. Dakle, ne da je za da 70% se okušalo. Mi pričamo o srednjoškolcima, dakle dobar dio njih je maloljetan. A sad tu dolazimo do drugog problema, a to je mentalno zdravlje mladih, da. koje je povezano sa tim zapravo. Da. I kad se netko nađe u takvom problemu, mi zapravo nemamo ljude koji će se baviti tom djecom. Ne. Dakle, što se tiče mentalnog zdravlja djece i mladih, to je ja bih rekla naj najveći problem zdravstvenog sustava koji imamo trenutno. On se čini Zašto? Zato što imamo 55 psihijatara i 50.000 djece. 55 psihijatara na tisuća djece. Da. Pri čemu da bismo da ovog časa uzmemo cijelu generaciju. A to je alarmantna brojka. Da, da ovog časa uzmemo um, cijelu generaciju mladih doktora, kako ne, kak da kažem, ne znam koliko ih završi 200-tinjak, i da ih stavimo da se svi školuju za dječje psihijatra, što naravno nije moguće, ali zamislimo to igre radi, treba će nam pet godina da ih odškolujemo. Dakle, tek za pet godina oni postaju specijalisti. Želim reći da je to problem ko čije, da, je do, da je do rješenja da se ovog časa počnu raditi jako dug put. Um, time se nitko nije bavio jako dugo. Još prije 2020. je ta infrastruktura bila izrazito manjkava. A 2020. kad je krenula pandemija bilo je jasno da, će, da, da bi se trebalo značajno ojačati. To se, nažalost, nije dogodilo. Dobro, i koje onda rješenje? Nekako na, nagrađivati, odnosno poticati specijalizaciju u tom polju Mislim, za početak treba puno više specijalizacije, drugo moramo jačati i druge struke, dakle od psihologa, ljudi sa rehabilitacijskog fakulteta i tako dalje. Oni isto mogu jako puno, jako dobro doprinijeti, ali i njih ima premalo. Moramo raditi uh, na obrazovanju djelatnika u obrazovnom sustavu, da i oni mogu baratati barem u prepoznavanju dijela tih stvari, ali i u, uh, kak da kažemo, nekoj pomoći prvoj sanaciji. I uh, moramo osigurati mobilne timove da bi mogli u dijelovima zemlje gdje, mislim, i od ovih 55, samo hoću reći, većina je u Zagrebu. Ne? dakle mi imamo čitave, ne ono, neke u selo, nego čitave dijelove zemlje gdje roditelji i djeca, ako imaju probleme, nemoju nemoj se kom obratiti. Znači pustinja, zapravo, da, doktora da, koji da. Bi se bavlja Da, sad imate zdravi. klinca tako zamislite ako imate klinca, ne de Bože na visu, koji je depresivan, kaj ćete vi s njim, ne? To je stvarno, stvarno ogromano. A koliko ogroman. mladih u Hrvatskoj, imaš neki podatak možda, koliko mladih u Hrvatskoj ima problema s mentalnim zdravljem? Pa te, ova brojka kojom baratamo je 50.000 trenutno. Tu naravno govorimo i o nekim um, um, blažim, pa do ono najgorih slučajeva, suicidal, suicidalnosti i tako dalje. Ali je činjenica da 50.000 djece je uh, u fazi u kojoj im je potreban neki oblik stručne podrške da, da, da. u segmentu mentalnog zdravlja Ok. A, mislim... Ta mentalno zdravlje mladih uh, je, i pogotovo usko povezano, ja bih rekao, sa načinom na kojem mi danas živimo. Hmm. Odnosno, referiram se na mobitele, na uh, ono, dopamine hit društvene mreže. Da. Prvo, dakle ono taj neki, taj neki nedostatak koncentracije i tako dalje, a drugo onda zapravo bullying, cyberbullying i tako dalje. Gdje tu vidiš nekakvo rješenje? Jer mislim, uh, ono što se sad počelo događati zadnjih dana je ono što recimo gledamo uh, sa primjerom fosilnih goriva. Dakle, sve, uh, sve kompanije koje su znale da fosilne goriva uzrokuju zapravo globalno zatopljenje, odnosno climate change, uh, isto tako uh, su to znale i skrivale i sad izlazi na vidjelo da su razno razne uh, kompanije poput Mete uh, poput mm. mete i drugih koje imaju koji su dizajnirala taj UX sučelja su zapravo znali da. da ono što oni rade mm. dakle da bi korisnika zadržali da bi ga nabrijali da da bi stalno imao taj dopaminski hit ovoga oni su to radili jel protivno zapravo nekakvoj etici Tako je. A, a to su znali i sad slijede tužbe i bla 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 ali mislim da smo kao kako da kažem imam feeling da je Pandorina kutija otvorena da, da, da. kako sad nazad ono kako ti kao Uh, kao stručnjak ka za mentalno zdravlje odnosno uh, možda ne radiš sa djecom nužno. Jesi ikad radila s djecom? Ne, ali radila ne. sam puno okay. s mladima. A ali... ok, ali svejedno, koje je tvoje viđenje na tu situaciju? Kak, kak se tome suprotstaviti? E, mislim da imam odgovor, vjerojatno bi bila bogata. Mm. A, ali slažem se, dakle digitalizacija je svuda prepoznata kao u svim relevantnim znanstvenim radovima kao jedan od ključnih okidača jer porast mentalnih bolesti kod djece i mladih je vidljiv u, po cijelom zapadu, dakle to nije hrvatska specifičnost, hrvatska specifičnost je da nemamo infrastrukturu, ali porast je vidljiv i u drugim zapadnim zemljama i naravno u svjetske nesigurnosti, uz ratove, uz pandemiju, smatra se da je digitalizacija ključna. Um, po dakle, ključevima koji si već nabrojao, dakle jedan je taj na koji način počinje funkcionirati klinci. Ja mogu reći iz osobnog iskustva, ja imam dvoje djece, jedno ima 17, drugo 12 i oni su kao djeca imali različit razvoj s obzirom na to kako se razvijala digitalna industrija. Mm -hmm. Dakle, zato što ovaj stari nije recimo imao smartphone do ve, ve, dok već nije bio pred kraj osnovne škole i internet nije bio toliko dostupan. Na svakom koraku A ona recimo je tom već sad izložena On je imao puno bolju koncentraciju I gledao je recimo dugometražne crtiće Ona gleda samo Kratke filmiće Ja se neka čalim da su u klinci ko piceki Ono ko zna kak se Ja sam sa sela ali kak se kokoši ponašaju Dakle u smislu da ono glavu miču ljevo desno Svaki 5 sekundi Na taj način ona funkcionira Kad gleda recimo sadržaje I svi oko nje osim dakle, tog direktnog utjecaja na koncentraciju, ono što mi se čini još daleko problematičnije je uh, taj nekakav model instant gratifikacije gdje ako ti nije zanimljivo dvije, tri četiri sekunde ideš dalje, ideš na novi sadržaj. To stvara generacije, to, to je vezano i uz uh, digitalizaciju i onda u sve posljedice digitalizacije, da tipa mi danas možemo doći do hrane koja nam se sviđa u roku od 10 minuta. Jer samo trebamo stisnuti volt. Mi gledamo seriju dvije minute, ako nam se ne sviđa, gledamo sljedeću seriju. Klinci isto tako žive i mi odgajamo generacije koje nisu u stanju odgoditi gratifikaciju. I to ako staviš recimo u politički kontekst, kako će nove generacije čekati da se napravi neka ozbiljna reforma? koja je neugodna i traje nekoliko godina da joj se vide rezultati pa ne samo to nego kako će isprocesuirati nekakvu kompleksniju informaciju koja zahtijeva uranjanje u materiju razumijevanje van nekakvih klasičnih e, gabarita mislim znam, znam po ljudima e, oko sebe čak znači i to su ono pro, kak da kažem ljudi ajmo reći u, u ranim 30-ima, kasnim 20-ima, koji kak da kažem su obrazovani imaju ozbiljne karijere i sve ali jednostavno nemaju kapaciteta pročitati jedan dugačak članak. Nemaju, pol, da, nemaju više, nemaju koncentracije za to i nemaju taj, tu, da, to je ogroman, ogroman problem. To je ono kao sve se mora reći u minutu, sve se mora reći u 90 sekundi i nakon toga se gubi interes, ali neke stvari se ne mogu objasniti u 90 Naravno. sekundi i u tom je ogroman problem. Treća stvar kod digitalizacije je ta slika koju na mlade po, ja, koji su u krhkoj razvojnoj dobi um, može ostaviti. Dakle, slike savršenog svijeta, slike photoshopa. Dakle, slike savršene sreće koja ono ne postoji niti bi ju trebali ganjati, ali se stvara dojam da je, da je to jedini ispravan način življenja. Mislim da to može stvarati duboke nesigurnosti a, i a, zapravo duboka nezadovoljstva u klincima koji su tek u razvoju. I četvrti aspekt je onda taj aspekt. E, Bulinga, odnosno online zlostavljanja koje klinci mogu i sa dakle ja mislim da toga ima užasno puno i dakle mislim da e, hrpa naših klinaca to ni ne prepoznaje dakle da ni ne prepoznaju kad su zlostavljani niti kad zlostavljaju i mislim da je to baš jedan ono už, jer kad smo kad smo možda su neki od nas ja prva dakle bila u situaciji da me netko ne znam u osnovnoj školi ono, ti nekaj ružno kaže da, da. a to se odvijalo u javnom prostoru mm. dakle to su čuli i drugi to se, to, to se nekak vidjelo prošao je neki učitelj ovo se sad odvija može se odvijat kraj mene na kauču da ja zapravo za to nemam da. pojma ne? Čekaj, je nije grad zagreb sta sam se sjetio naručio je. veliko istraživanje koje upravo uh, pokazalo. pokazalo mislim da je 80 i nešto posto klinaca osjetilo nekakav ili 90, ne sjećam se točno brojke. Ogroman je postotak. Ogroman postotak klinaca koji su osjetili nekakvu vrstu cyberbullinga. Ili u su sami bulirali. Ili su sami da, I to je bilo, dakle, ili su sami ono pisali vrijeđalačke poruke, isključivali nekog iz grupa i tako dalje. Je, i sad imamo taj pilot projekt sa Lukom Ritz da se borimo protiv nasilja u školama. Ja mislim da je to izrazito vrijedno i da se, to je isto neki aspekt gdje se kojim se mi uopće ne bavimo, to je ta prevencija o kojoj cijelo vrijeme pričamo. Dakle, mi sa klincima uopće u školama ne radimo to da prepoznaju da, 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 da im netko kaže čuj kad ono napišeš užasno ružnu poruku u grupu nekome i onda ga isključiš to je zlostavljanje kad ti to radiš ti si zlostavljač ono. dakle djeci treba bazično objasniti takve stvari ne? A, i kakve to posljedice onda ima po drugu osobu mobiteli tableti i kompovi u školama mm. odnosno u obrazovanju da ili ne e, mislim iz, ja bih to ono um, um, apsolutno ograničavala ne ja mislim da i klincima inače treba ja ono ovaj svoje malo i ograničavam na njenu nesreću naravno uh, online sadržaje ali ja, ja ne znam drugi način kako i od toga to se me pitao kako ih zaštititi ja mislim da je ono što ja kao roditelj mogu je to baviti se ono cijeniti aplikacije koje mi omogućavaju da ju nakon sat vremena zaključam takve sadržaje i da ju na taj način primoram uh, da onda jadna uh, čita knjige zapravo je teško biti roditelj u današnjem vrijeme? Pa mislim iz jednog aspekta je, iz drugog kao nekad se čini kao da je lakše, znaš, ono kao hrpa toga je um, ono um, dostupnija ili jednostavnija na neku foru nego što je prije bila mnoge stvari možeš saznati koje recimo moji roditelji nisu mogli saznati i tako dalje, ali da ovi neki izazovi ja mogu reći da se ne osjećam uvijek doraslo o tome A, Kad smo kod saznavanja, googlanja interneta i tako dalje kad se tebe googla dobro. Neka od top pretraga su Ivana Kekin vjera, Ivana Kekin roditelji i Ivana Kekin visina. Uh. Pa reci znati željnicima koji su odgovori na ta pitanja. <laughs> Dobro, ja sam ateist. E, dakle ali Inače od, mogu odmah tu na roditelja od, Odgojena sam i rasla sam u jednoj velikoj a, Obitelji na selu Sa šestero djece Pet djevojčica i jedan dječak I moji roditelji su vjernici I od, odgojena sam u katoličkoj vjeri Primila sam sve sakramente Išla sam svaku nedjelju u crkvu Zapravo sve, sve, bi, sve znam To ono znam baratam Apsolutno tim materijalima Ali osobno a, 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 Naprosto ne vjerujem u to Odnosno ne znam kako da to objasnim, nije mi to bitno, dakle, ali mislim da nekim ljudima, evo pa i moje obitelji je vjera pružila veliku utjehu i mislim da je to skroz cool, kako da kažem. Što se tiče moje visine ili nizine, to, to je stop, cijelih 158 cm. A, ranije je netko izjavio da ti se divi što zapravo... A, ovoga, kao ajmo reći neki kompliment je bio da ti se divi što uh, ideš u fight, a kao, a ta, ono, taksi mala. Mislim, da, grozno sad zvuči kad ovak kažem, ali ono. Pa dobro, to su činjenice. Uh, uh, ovoga, uh, da sam mala. jel, jel ovoga, mislim, jel, jel ikad uloviš da se zapravo ljudi iznenade tvojom, ono, oštrinom, britkošću i mogućnošću da im se suprostaviš, neki ljudi koji možda to ne bi očekivali i baziraju nešto samo na tvom fizičkom izledu kao a ova mala pa sad nešto onaš ono ima užasno puno takvih pogotovo ono iz šovinističkog ono, ugla gledanja sigurno toga ima i, i po saboru od, od strane nekih ma da zastupnika mislim ima ima tih koje, na kojima se jasno vidi da ih iritira uopće da se žena a kamoli takva neka mala žena uh, postavlja ono na taj način i da tako direktno u glavu uh, govori kao što ja direktno govorim i vidim da to da, da, mislim da ih iritiram sama po sebi jer onda da ih dodatno taj aspekt iritira ali šta ću im ja mislim kako da kažem mislim to nije došlo s politikom ja sam uvijek bila u tom smislu glasna neki bi rekli naporna dakle to mi je ono takva mi je narav ali ovoga, to su uh, zapravo jako dupli standardi. Kad smo prikupljali pitanja za ovaj podcast, netko je u komentarima, uh, pročitao sam, sugerirao da se smire strasti, mm, mm. da ne budete toliko, uh, uh, da ne budeš toliko histerična, da je. toliko ne vičeš. Recimo, zašto to nikad niko ne spočitava nekim uh, um, ovoga, muškim, muškim političarima. Uh, političarima? Na primjer Sačiću. Uh, <laughs> ili, ili, mislim... Uh, Ok, sačiću ali i drugima ne, Zapravo, da. kako gledaš na to da, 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 da te se samo zato što si žena mm. Karakterizira histeričnom mm. A neko drugi Ko ima isti ton, isti pristup Zapravo si samo ono Imaš nekakvu, kak da kažem ono žaru Stalo, stalo ti je do te teme a mislim a, a, to je čisti šovinizam dakle tu nema dileme dakle to je a, kad se ženama govori da su histerične ili a, da, su, da se smire to je čisti šovinizam e, mene to isto baš smeta recimo a, mogu reći da to nešto što doživljava a, užasno često u saboru dalija orešković na nju su hadezeovci baš alergični rekla bih o, o, osobito i kad god ona progovori oni grup no, idu njoj poruči da je ona luda Na neki način Mene to stvarno stvarno smeta Nedavno sam to baš rekla ono, Prestanite to raditi Vi se ne morate s njom slagati Ono ne mora vam se sviđati Šta vam ona govori Ali ne možete joj govoriti da je radi toga luda um, meni, meni su čak i dobronamjerno dakle, Ljudi koji um, su moji prijatelji Ili ljudi za koje sam sigurna da mi žele dobro Znali sugerirati kao Znaš um, bolje ti je za, za, Znaš da naše građane Bolje bi te oni naš, Oni više vole kad žena nije to toliko to, preburno projekti ja sam rekla žao mi je ja nisam lego kockica ja ne mogu mislim to, ja sam takva i doma kako da vam kažem a da li se filtriraš ono da li, ne, da li se u nekom, u nekom času ono, se pri... kak, da... kak da kažem uvijek se pripremam ja nisam nepripremljena dakle ja sve ono dakle ja se ozbiljno spremam za sabor i za sve svoje govore i istupe se ozbiljno spremam ali i mogu donekle naravno kad kad se izrazito uprem, ono i zaključim da je sad strateški neopisivo važno da budem izrazito ono skulirana da tako kažem, mogu, ali moja narav i u, i u stvarnom životu svi koji me znaju, ja jesam takva, ono temperamentna sam, skakutava sam, sjedim ino, da, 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 kad neki od drugi ima neki govor, onda uvijek uh, se ono ima na znači ono na politika za Gen ima, Z. Ima. Oni vole čupati ovoga, one super zoomove tebe kak radiš smješne uh, Face, reagiraš, smiješ se ovo, ono. Mislim, to je, tako, to je okay. A, mislim, mi je takva, ljudskom, ne? Tako, tako je, upravo to. Mislim, naprosto nismo isti. Ne znam kako da kažem. Bakić, profesor Bakić, on uvijek govori smireno i profesorski i fenomenalno. I nekad njegove poante na taj način osobito dođu do izražaja. Svaki ima smestila, ne? Tako je. Dakle, ja mislim to, dakle, kad se kaže političarkama ili općenicu ženama, to ti se smiri, ti si. Ja sam stvarno, evo, to je moj odgovor. Ljudi, ja nisam Lego kockica, ja ne mogu ono iščupati plavu rukicu i staviti crvenu, jer ću, čak i ako to znači da ću skupiti više glasova, mislim, ja sam takva kakva jesam, to, ono, takva mi je naravi i tu nema puno popravka. To me podsjeća, uh, u storiju ima članak u kojem su detaljno secirane tvoje tenisice, kakve nosiš, uh, kaj misliš koliko će stoljeća u Hrvatskoj trebati proći uh, prije nego zastupnici, odnosno muškarci dobiju takav tip članaka? Uh, ili će možda do tada stati ono te analize odjevanja žena i tako dalje. pa ja za, za početak samo da se sad sam se sjetila, razmišljala sam o tome da me zanima koliko će stoljeća proći da i muškarci bar neki dođu tenisicama u sabor. A pa nije, ali sam se, pa, se pa, sjetila sam da Sučička nije Ko Sučić. Da, ne on, pardon, ovaj drugi, uh, joj, sam mi mozak zablokirao. Prkačin. E, Prkačin. Da, dobro. On uvijek dolazi, ono, NBA, uh, ovoga. Da, da, gin, on je, ono. točno, ali sam se sjetila da nisu moje tenisice jedine koje su se komentirale i komentirale su se semfove tenisice. Dobro, istina. Dakle, da, tomaševićeve tenisice su bile na tapeti sigurno barem toliko puta koliko istina. je moje, a možda i više. Ali je činjenica isto tako da se um, žene puno češće komentira I ja stvarno moram reći da je to meni osobno užasno e, Dobro, Habijana se komentiralo puno Ali to me isto smetalo dakle, I čak si stala u obranu Da, koja, da, da, nevjero, da, da mislim, uh, Užasno me smetalo to da ga se rasteže Radi toga što ima neki Instagram profil Gdje se slikao kako vježba Čovjek voli vježbat, nek vježba hoće nek se slika, Svatraš koga briga da ako si političar da bi trebao imati nekakav određeni Uh, ili kao kako da kažem određeni ipak nekakvo držanje uh, određeni nastup tipa da nema što, ne znam, slike bez majice na na Instagram profil ili je to zapravo nekako prošlo, prošlo vrijeme i, i da je došlo vrijeme, mislim, kao gdje zapravo s političari mogu raditi šta hoće. Mislim, na kraju krajeva vidimo svak ono političare iz svih sfera rade svašta, ono od Trumpa do onog uh, luđaka u Argentini Uh, mislim sinkazuja kaže meni je stvarno dakle živimo u vremenu u kojem su društvene mreže svakodnevica i meni je fakat na neku foru čak i uh, licemjerna ta ideja da političari trebaju cijelo vrijeme imati neki ono um, um, Neko, neki lažni self koji je ispred kak da kažem da, da, naravno da, da. da moramo biti primjereni naravno da ono ćemo paziti da ne, nemam pojma ono da, da smo primjereno odjeveni da smo čisti šta ja znam ali da li će netko ono slikat sebe kako vježba i to stavit na instagram ja stvarno ne vidim na koji način to išta govori o njemu kao političaru Ili dobro ili loše Dakle to mi je stvarno Ali mislim da su žene tome Habijana se tu napalo Mislim da je to bilo neadekvatno um, Ali mislim da su žene tome još izloženije I to ne samo u Hrvatskoj Mislim možemo pogledat šta je Sana Marin prošla u, u Finskoj Radi toga što je netko pustio snimku Gdje ona na tulumu pleše Mislim za vikend Žena od 35 godina Koja je izašla van sa svojim frendicama Ja mislim da je to stvarno mm, da nije dobro i da taj način uh, Pa to je koji neka mistifikacija Politike da, da, da. Kao Mi smo ono, užasno smo fini Jednom je netko komentirao Ja sam se stvarno tom nasmijela Bio je neki članak o tome da sam neprikladno odjevena Baš zbog tenisica Imala sam neke hlače iz Varteksa Mislim, A hlače iz Varteksa nisu prikladne za sabor Ja stvarno ne znam <laughs> ja za... Može se reći fakat da imaš osobuan stil Kad se uspoređuje sa, uh, sa drugim ljudima u saboru Ono, odskačeš svojim Ono modnim nejakim izričajem pa dobro, ne znam, nosim uglavnom ono sa koje i crne, nemam pojma, ne, uglavnom, hoću reći da, je, da su tada to napisali i pitali su neku gospođu koja se generalno bavi stilom, ne znam kako se to zove, koja je onda rekla da je za sabor prikladno odjevanje, nikad to neću zaboraviti, to je bilo dakle od kad sam ja u saboru, dakle u dvije godine, da je za sabor prikladno odjevanje hulahopke boje kože, kostimić sa sukljem do pola koljena i salonke na, po, na kao nisku petu, ono kao 3 cm. Da, da, da. Pa mislim ja da se tak obučem, ja bi izgledala ko svoja strina, ja ne znam, ja se ne mogu tako obući, ono. Ko, mislim, pozdrav strini. Pozdrav strini, faka da, volim svoju strinu, ali ne, mislim, u tom smislu mislim to stvarno kao da su ta očekivanja isto, čekajte malo, pa sad 2024. je, ako sam ja u Saboru, 18 sati u Komadu, pa je normalno da imam na sebi neke pristojne čiste traperice i gore evo ne znam majcu i sako? Pa valjda je normalno, ne? To me dovodi do pitanja koje je postavila ekipa na društvenim mrežama. Kaže Vid Perezić, koliko ti je teško odvojiti privatno od poslovnog? Ne odvajam, ni ne trudim se. <laughs> Ali ne, stvarno. Dakle, jako mi je to sve pomješano. Moj muž je upućen u <laughs> Pozdrav mužu Je upućen u sve aspekte ono, Mog političkog života Prati sve, zna sve što je tko rekao Na političkoj sceni, nije mu lako Ali ja se također pratim i njegov posao Pa nije ni meni i tako to dijelimo Ali šalim se malo, ali ne Činjenica je da je kako radim i puno od kuće um, Imam hrpu zumova Hrpa se toga odvija Jednostavno to je sve ispremreženo Zaista, um, ne, ja ne mogu reći Niti da patim zbog toga, stvarno ne mogu meni, Ja sam se na to navikla, meni je to okej okay ali da bi ja sad rekla da imam neki aspekt kao ovo je posao ovo je privatni život, apsolutno nemam dakle to je potpuno pomješano dogodi se recimo bilo je za ljeto, ovo ljeto je bilo ono ja mislim jedno deset dana u jednom trenutku u kojem je stvarno bilo ono baš da je bio da sam samo čitala i mm. ležala na, na stijeni i to je, bilo je super moram reći, ali bilo je i dovoljno, evo tako. Kaj, kaj voliš raditi kad, kad nisi političar? Kao? U, u u tim rijetkim momentima kad si sama, ako si uopće ikad sama, e... to je Sandra spominjala isto prije, da jednostavno ono što, što sad cijeni, kako je ono u politici jako involvirana, su stvarno momenti samoće kojih zna imati ono na 10 minuta nekad u cijelom tjednu. Da, to je fakat malo, da, jako malo, ali ja sam, mislim, meni, ko što sam te napomenula, ja sam iz jako velike obitelji, meni zapravo, ja sam naviknuta od uvijek, biti se puno ljudi oko sebe, mogu ono učit u o... Disko klubu ako treba tako da, Tu sam otporna, to tome ne smeta Toliko volim e, i kad jesam I kad nisam političarka e, e, Puno kuhat, recimo puno kuham Dok sam na zoomovima, uh -huh. jer to mogu raditi Na način da ne moram biti mentalno involvirana Onda napravim ne znam 100 dim sumova Dumplinga, šta znam, to sve volim Volim trčat i to mogu isto često Ako, ako su neki zoomovi na kojima ne moram Ja puno govorit, onda to Koliko trčiš? Prikladno e, Oporavljam sad tu Ahilovu tetivu Koja je u... Koje, da, to je baš ono grozna patnja, ali sama sam si kriva, jer nisam, um, ono, nisam htjela odustati kad je trebalo, ali generalno trčim recimo 40 km tjedno. Dobro, bravo. Jesi trčala neka, neki maraton, polumaraton? Polumaraton sam maraton. trčala, da. Nice. A, ok, s obzirom da ste i ti i tvoj muž, ajmo reći, javno eksponirane osobe, da li to ikada onako utječe na vašu kvalitetu života, paparaci, slikanje na cesti, ljudi vas vuku za rukave i te fore pa mislim ne bi rekla da utječe na kvalitetu života paparacije u hrvatskoj kaj je to pa sve školske novine ne ali ali znaju nas tak nekad slikat bila je jedna užasno smiješna scena kad smo više smo naplacili nešto sa našim psom koji se zove kuba i e, nakon toga je izašao mali članak u kojem su napisali bili ivana kekin lijepu subotu odlučili su provesti šetnjom po gradu sa svojim psom kugom <laughs> Mile Ivana i Kuga prošetali su se centrom, dakle oni su sedam puta napisali da se pas zove Kuga i ja fakt nisam mogla da vidim pomislio i stvarno mislim da, da nazoveš psa Kuga. <laughs> Tako da je Kuga, Kuga postala Kuga u tom trenutku. Pjesma Mile Kekina. E, dobro najgora pjesma mi je Sarma ono. OK. <laughs> okay. Da to stvarno čak ni ne volim baš Sarmu. Moram to priznat, Znam šta će sad svi reći, ali evo postoji osoba koja ne voli Sarmu. Mislim da ima puno zanimljivih kombinacija mljevenog mesa i zelja i evo priznajem o tu, o, o, ono to je to. Najbolja pjesma e, njegova svih vremena mi je Atlantida. To je izašlo na njegovom solo albumu i e, ono ta pjesma mi je na, na kraju je snimio s Bajagom pjevaju to zajedno i mi ima tu neku um, um, neka pjesma o tome da nas još ima ne dakle koji nas Super, koji vjerujemo u, u nešto bolje da pita amalija Lee, zašto si se odlučila za politiku aha to smo čak imali neko pitanje ali sam odgovorila na nešto drugo a to ti nisam odgovorila kak sam ušla u politiku um, s kojim motivom. Znaš kaj, u jednom času je bilo čak smo razmišljali ono u jednom času kao da ćemo se oceliti. Da ono, znaš kad je bio onaj referendum o, o tome da se brak stavi u ustav tako je to sve mračno izgledalo, užasno. Um, ali nekak je bilo ako se mi, ono, nećemo se oceliti ostaćemo u Hrvatskoj, imamo te klince onda ako se neke ne popravi onda će se oni oceliti. Mislim, ja jednostavno kao ne želim jednog dana da mi djeca žive ono, na Novom Zelandu, zato što smo mi ono zemlju koja je imala sve moguće potencijale uh, da nam svima bude fakat super. Mm. Mislim, ova zemlja ima ono potencijale kakve mnoge nemaju. Mi smo tu ogromne prednosti da ih ono, da to sve tako upropastimo ono, i đubrimo svi zajedno, da ono fakat nam klinci oduju, i da ih ja ne znam vidim za Božić. To bi mi bilo fakat bez veze. To je bila neka osnovna motivacija kao pa možemo, jer ja zapravo ne volim tu pasivnu poziciju, kao joj, fakat je sve loše, užasno je, ne može biti bolje, svi su isti i tako dalje. Mislim da je to luksuzna pozicija. Je, yeah, apsolutno. I to me, i to iritira me. Nekao... Ali isto tako ja imam feeling da je i luksuz za neke, naravno, uču nekakav fight, borit se, nemaju jednostavno svi, <totvijet> Istina. Je. Nismo svi isto otporni. Ne, ne samo to, nego nemaju mu, nužno i preduvjete, možda neke ono životne, poslovne, možda neko ima no, ono naš kao Tako ekonomske i Tako je Tako To je isto ono zjeznuta stvar. Je, i, mi, i ne mogu se svi izložiti iz niza perspektiva koje sam navodiš, ali mogu svi izaći na izbore. E to, to je, je, ja točno. mislim, minimum koji si, koji si moramo obećati. Ako smo se dogovorili da smo demokracija a dogovorili smo se, onda je minimum odgovornosti na svakom od nas da izađemo na izbore. Ne, ono, izađete i prekrižite listić. Ako mislite da fakat, evo, od svih nitko vam nije niti blizu, ali sjetite se da ono, neizlaskom na izbore održavate postojeće stanje. To je ključno. Održavate, po... vi glasate za HDZ, to je jedan kroz jedan. Ja mislim da to ljudi moraju osvijestiti. Dobro, da, znači to je ona teza da zapravo velika izlaznost, izlaznost jednako je jednako kraj HDZ-a, jer HDZ ima svojih 25% glasača, odnosno to je mislim da neko izračuna 12%, je. 12 populacije glasa za HDZ. Dakle Tako tu je. nam ostaje još... I oni uvijek izađu. 88% i ovi uvijek izađu. zapravo računica je dosta jasna. Samo je, samo je potrebno da se izađe. Zaista je samo potrebno izaći I, i ja bih podsjetila, mislim da je to isto važno. A, političke opcije za koje glasate, ono... Vam ne moraju po svemu odgovarati. Ono. Ne ženimo se za Boga, ne? <laughs> dakle, <laughs> nego moraju biti najbliže. I za četiri godine, ako ono smo vas razočarali, pa dobro, idemo dalje. Da, da, da. I mislim da je to neki prirodan tijek. Ono na koncu, konce u politici, svi, jedno, svi koji smo u politici moramo se pripremiti da ćemo u nekom času neminovno propasti. Koliko misliš da, da jedna osoba može izdržati politiku? A dobro, ovisi od osobe do osobe. Vidjeli smo neke, evo Furio radinju, učili izdo knjigu ovoga, dakle on ne znam koliko je najdugovječniji zastupnik um, mislim da ovisi o tome koliko, koliko je osoba otporna um, na tu vrstu stresa jer on je specifičan postoji i drugi stresovi kak da kaže mislim mm. meni je ako mene neko pita ljudi kažu e, divim ti se jer slušaš hadezeovce i to je teško nekad ali meni je puno stresnije bilo svako dežurstvo čak i ono u kojem je bilo malo pacijenata ne? I, za, i za, naprosto zato što me više trigeriralo po nekom ovdje sam zajedno, drugari smo skupa to radimo, a tamo sam imala neku potpuno individualnu odgovornost i bilo me strah da nešto ne, ono, da ne bi napr- kužiš me kao sad, da nešto ne pogrešiš kad se dežuran i tak dalje u srednoći ne znači. da, da, da. tako dakle, da mislim da ovisi i o tome i mislim da ovisi koliko se trošiš kao politički dobro, mislim da je i, i ne troše se svi isto, je, ne? razlika je ono recimo karikiram uh, primjer uh, Tomislava Tomaševića koji je sad u ulozi da. Uh, pa to. ono decision maker donosi Tako odluke je. koje utječu doslovno na milion ljudi i versus ono biti u oporbi gdje uh, ti zapravo ono uh, radiš nekakvu kritiku, ali realno nemaš nekakvu, nikakvu moć uh, Točno, izrašnju. što može biti frustrirajuće ali s druge strane je lakše. Ne? Jer te ne tjera u taj, to može biti frustrirajuće jer se osjećaš bespomoćno da, da. da napraviš što misliš da bi bilo dobro, a s druge strane ne možeš pogriješiti tako lako. Ne? I tako da, da, mislim da to ovisi i ovisi koliko se daješ. Pa ima saborskih zastupnika koji dođu jednom u dva tjedna na posao. Ja mislim da se tako u politici može biti vječno, ali mislim da to nije pravedno i da tako ne bi trebalo biti. Odnosno da je list ne bi trebali dobiti plaću za to. A politička odgovornost vas političara, dakle tu imamo ono, zapravo Sulude situacije da ne znam u Švedskoj ministrica kupi hula hopke na javnu karticu odnosno na poslovnu karticu mm. i mora odstupiti. dok u Hrvatskoj imamo situaciju turudića koji se u srednoći e, nalazi s kriminalcima i ovoga nikome ništa kao jel glavni ovoga, dok je šef suda dok je na šef kojem suda, se procesuje. Je. a kako ti na to gledaš na tu političku odgovornost i možda iz neke svoje osobne situacije recimo da ti se zamisliš se na poziciji da su to neki tvoji suradnici mm. stranički kolege i sad se desi nešto jel imaš možda neku ljestvicu kao šta je primjereno da, ono, da li je dovoljno isp... kad je dovoljna isprika kad je dovoljno ne znam odstupanje uh, izbacivanje iz stranke bla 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 pa mislim da tu kako da kažem na, na sreću nismo još, ovo, nismo još imali takvih situacija kao što znaš ja to s ponosom kažem Dakle, mi nemamo ni jednu aferu uh, u svim ovim godinama, pa ni u godinama na vlasti, jer kažu niste imali afere, niste na vlasti, evo sad smo dvije pol godine na vlasti u Zagrebu. Ja mislim da je tu ta razina u Hrvatskoj zaista uh, redikulozno niska, da uh, se ona mora povisiti Da mi moramo biti ti koji će te standarde Pokazati a, I a, da ih se moramo držati Ono a, sad, Pošto nemam konkretne primjere Teško mi ti je reći kao ovo je za ovo Ovo je za ovo ili ovo je za ovo Ono što ja mislim da se uvijek moramo Sami pred sebe postavljati je da li se negdje u nekom sukobu interesa, izmaknuti se obavezno iz takvog sukoba interesa, prijaviti ili deklarirati potencijalni sukob interesa, to je neki ono minimum. Što se tiče uh, korištenja javnih sredstava za bilo što privatno, to, mislim, to je jasna stvar. To se ne može, to se ne smije. Štititi nekoga po bilo kojem ključu, sad mi, ja sam tu danas puno govorila o tome da mi je važno drugarstvo i da mi je važno da mi imamo ono zajedničku neku e, energiju da se međusobno podržamo to je jedna stvar ali štititi nekoga ko radi nešto e, protivno javnoj koristi zato što je tvoj to je plemenski način razmišljanja zato smo tu gdje jesmo jer se štite oni koji su hadezeovi, ne? koji su naši dečki, naši dečki cure i tako dalje. Dakle, ja mislim da je to osnovni model, kao pravila su, ako hoćemo zdravu demokraciju i zdravo društvo, pravila su ista za sve, neovisno o tome jesi moj ili nisi. U suprotnome imamo plemena, a ako imamo plemena onda je pravila, ono, pravila vrijede jedna za moje pleme, a druga za tvoje. Lijepo. Nego, idemo mi na našu igru koja se zove, ko je to rekao. Mm. Dakle, ću ja ću lijeti. ti pročitati jednu rečenicu i ponuditi tri odgovora, a ti moraš pogoditi ko je zapravo tu rečenicu od javnih ličnosti izrekao. Može. Može. Spremno? Spremno. Ne može netko sad reći, e, on je meni sumljiv, sad ću ja njega sigurnosno provjeravati. Kada vas sigurnosno provjeravaju, to je na određeni način ograničavanje vaših ljudskih prava. Da li je to bio A. Andrej Plenković, da li je to bio B. Gordan Jandroković ili je to bio C. Ivan Turudić? Ja mislim da je to bio Jandroković. Bravo. Točno. Sve pratim. Dakle, smatraš li ti da je sigurnosna provjera ograničavanja ljudskih prava kao što to smatra saborski, pre, Predsjednik Sabora. Pa mislim, možda u nekom, ne, ne znam, ko kao generalno mislim da se ne može svakoga sigurnosno provjeravati, ali kandidata za glavnog državnog odvjetnika bi se svakako trebalo. Čini mi se. <laughs> Ajmo na drugo. Kaže predsjednik je kao i ja rekao iskreno. Ako vidi da se goli tamo brčkaju njih trojica i podupetu se šamaraju rukicama. Što bi vi rekli? Aj vi sad meni recite. Nema tu na strani ovoga ili onoga, to je ružno, nađi u nas zgodnih žena pa je lupetaj koliko hoćeš. Ono od milja. Protiv nasilja. Da li je to rekao Miro Bulj? Da li je to rekao Ljubo Česić Rojs? Ili je to rekao Radimir Čačić? Ma Ljubo Česić Rojs. Bravo. Ovo, ovo je bio dosta zihiraški. Ovoga, kad sam krenuo čitat, to je to. Je to. To, je, to je klasično njegov stil. Treće. A ja vas pitam šta mislite zašto napadaju mene? Što sam ružan i debeo? Dobro, sve to jesam, ali da li stvarno mislite da me zato napadaju? Ne, nego me napadaju zato što čuvam i štitim državu. Da li je to rekao Andrej Plenković? Da li je to rekao Aleksandar Vučić? Ili je to rekao Vladimir Putin? Dobro, Vladimir Putin nije debeo Barem to možemo reći. A dobro, malo, malo, malo se u zadnje vrijeme je dobio. Godine idu. E... Bora nema, ali <laughs> godine idu. Godine i botoks. <laughs> e, e, ali nije to Plenković rekao. Ja bih znala da je on to rekao. A Vidiš? onda Vučić. Bravo. A previše ti, baš si ono, skroz si u tome. Da, Plenkovića, skroz sve u... pratim. Ne, ne, ne smije ništa biti s Plenkovićem, jer ovoga sve odmah ćeš znati. Ajmo dalje. Suzbimo svoje taštine, ega i u interesu politika koje zastupamo, koje evo i sad u parlamentu branimo najbolje što znamo. Da uđemo u razgovore i oformimo koaliciju koja će biti neizbježan faktor formiranja buduće vlasti. Da li je to rekao Peđa Grbin? Da li je to rekao Ivan Penava? ili je to rekao Nikola Grmoja? Nije to Grmoja rekao. E, mislim, Peđa je rekao da će staviti svoje ego sa strane, ali nisam sigurna da je ovo rekao. Penava. Penava. Bravo, trebam neki... Isuse, ću Trebala sve bi pet. nešto osvojiti Ajde, Još si rekla na početku da voliš školu Da si štreverica Znači ovo apsolutno nije igra za tebe Ovo apsolutno nije igra za tebe Ajmo dalje Poznati ilirac Petar Preradović Pišući rodu o jeziku rekao je sljedeće Ljubi si ga rode Iznad svega u njemu živi Umiraj za njega Da li je to rekao Andro Krstulović opara Da li je to rekao Josip Đakić Ili je to rekla Majda Burić E, to je rekao Josip đakić <laughs> Jesi bila tamo? Da, je to, je to sam A bila. Je. Da. I znam to... da sam bila šokirana. Bilo je kao, what? Te sve si ih pogodila, uopće nije bila fora. Uglavnom, <laughs> ja pobjeđujem i u svim društvenim igrama. Recimo, si... na frustraciju moje djece. Ja sam pakao. <laughs> Dakle, mi smo... Ja igraš katan? Da, baš da. sam htjela reći. Mi igramo katan. Dakle, jučer da, su oni... Ti da si najgora u katanu. Ja sam katanu. užasna u katanu i sve ih pobjedim. I uglavnom, jučer su, oni su otišli na skijanje u četvrtak i oni su jučer igrali katan bez mene. Ja sam prema, kako ćete sad to igrati? Netko od vas mora pobjediti. Uvijek sve pobjedi. Uvijek pobjeđuš katan. Uvijek pobjeđujem. Ok, koje još društvene igre voliš? Čak i kad se ne kuži, kad se ne vidi, kad se misli da neću pobjediti, ja na kraju... Koje još društvene igra voliš? E, pa zapravo najviše sad igramo Katar. Kad su bili manji, onda smo igrali one još neke dosade. Mm -hmm. tipa, ja, na primjer, ne volim te imaginativne, ono Dixit i to, to me mm -hmm. užasno... To li... Više voliš kao strategiju. Da, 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 kao... A rizik more to? Fun. A to nisam nikad igrala. Eh. Da, to je bilo popularno Topla. čak kad sam ja bila u srednjoj školi, to nisam imala. To je dobro, jel? Da. Ok, moglo bi to. Cool. Uh, ništa, to je to za kraj. Uh, hvala ti, Ivana, što si bila s nama. U drugoj epizodi možemo podcasta. Uh, gledamo se nekom drugom prilikom. Pozdrav svima. Thanks, Ivana. Hvala tebi, Luka. Bok. Bye.